naveseli, evo, nove tri obitelji su dobili stanove u našim zgradama koje su građene upravo za mlade obitelji. To je jedno od mjera uz onu dodjelu parcela s pravom građenja na 99 godina, gdje isto tako mlade obitelji mogu izgraditi obiteljske kuće. Ja sam sad mladima rekao ovdje da uz ovo što su oni danas postigli, danas su dobili svoje stanove gdje će plaćati najam koji su sami odredili 5 godina, nakon toga produžuju još 5 godina, onda mogu otkupiti taj stan. Kod otkupa tog stana odbija se sve ono što su plaćali najma kroz tih 5 ili 10 godina. Znači, to je jedna velika, velika subvencija gdje će onda praktično stanove dobiti bez kamata, što je danas ipak rijetkost. Nadalje, rekao sam im da dosta toga radimo na izgradnji dječjih vrtića, uređenju dječjih vrtića koji su za njih vrlo bitni, jer su to mladi obitelji. I ja se nadam uskoro da ćemo krenuti izgradnjom novog vrtića upravo u blizini ovih zgrada gdje su oni dobro stavljaju. U gradu smo, evo, pri završetku energetska zadnja dva vrtića u gradu, jedno su svi stari vrtići obavljeni. Ovih dana bi trebalo krenuti u gradnja dječjih igrališta, sve novih dječjih igrališta u sve vrtiće. Na godinu bi onda išli izmjenu namještaja u onim starim vrtićima gdje je namještaj eventualno stari i nabavu nove didaktičke opreme i svega ono što u vrtićima treba.